Bliži se peta obljetnica članstva Hrvatske Europskoj uniji, povodom koje zastupnica u EU parlamentu Dubravka Šuica u Briselu organizirala konferenciju o pređenom putu i postignutom napretku. Na konferenciji Uspješna priča Hrvatske, između ostalih, govorio je i premijer Andrej Plenković, koji je istaknuo da je Hrvatska zbog rata i agresije imala znatno teži put prema Europskoj uniji. Premijer je pohvalio konsenzus koji je oko europskih integracija cijelo vrijeme bio na djelu u Hrvatskoj i zahvalio zastupnicima iz ostalih političkih stranaka što su se odazvali na konferenciju. Meni je drago da sam iz različitih institucionalnih, možemo reći, gledišta uspio vidjeti ovih prvih par godina članstva, poticaj za daljnji razvoj zemlje, prije svega za gospodarski razvoj, za korištenje svih onih politika, proračunskih sredstava koje imamo na raspolaganju fondova, ali isto tako je za jedan osjećaj pripadnosti i odgovornosti u ovom europskom projektu. Na konferenciji je prisustvovao i predsjednik Europskog parlamenta Antonio Tajani. On je pak istaknuo da je članstvo Hrvatske dobro i za nju i za EU, te naglasio da hrvatski BDP u zadnje tri godine raste iznad europskog prosjeka. Ministrica vanjskih i europskih poslova Marija Pečinović-Burić rekla je da Hrvatska sada nastoji ući u prostor svih europskih politika, prije svega u Schengen, a onda i u eurozonu.